Od nedavno u Slavonskom Brodu postoji još jedan oldtimer klub koji je na osnivačkoj skupštini dobio naziv Brod na Savi. Tako sada od ženske košarkaški klub Brod na Savi imamo još jedan klub istog naziva koji će promicati kulturu povijesnih vozila, a u kojem je predsjednik postao Luka Matišić. U Hrvatskoj se tijekom godine održava oldtimer rally koji se boduje za prvenstvo Hrvatske kroz nekoliko utrka u različitim gradovima. Međutim, u novoosnovanom oldtimer klubu Brod na Savi za sada neće nastupati na takvim natjecanjima, ali imaju drugih planova. Možda će biti neko natjecanje, znači nešto što je mus, nego za oni koji žele isključivo tako. Možda više onako neki dio pokazati tako više neku vožnju umijeća, neke spretnosti tako. Možda neko parkiranje tako, okretanje, ali ništa ono brzinski ili neka duga vožnja, ono što nas sve zamara, jel? Također od nedavno u Hrvatskoj postoje dva saveza za oldtimer vozila. Tako se krajem prošle godine osnovao Hrvatski savez povijesnih starodobnih vozila, na čijem je čelu Mladen Veršić, uz tajnika Dalibora Lebarovića. Upravo su njih dvojica bili nazočni na osnivačkoj skupštini oldtimer kluba Brod na Savi. Savez koji sada postoji, koji je prvi osnovan, nije po mišljenju ljudi ispunio sva ona njihova očekivanja i ljudi se sada okreću nama. Podatak da je od 8 osnivača ovaj novi savez, Hrvatski savez povijesnih starodobnih vozila, došao već na 19 članova, dovoljno govori o našem načinu rada i pristupu ljudima. Nama je prvenstveno u interesu opći interes, a ne pojedinačni. Podršku Brođanima došli su dati i iz oldtimer kluba Našice, koji su prvi osnovani klub na istoku Hrvatske i koji će 20. travnja ove godine obilježiti 20 godina postojanja. Oni imaju preko 280 članova u klubu, dok imaju i 500 vozila. Mi nismo neki profiteri, jel? Nama je to život, nama je recimo taj Lim, taj Matice, Šarafi, Vici, šta ja znam, to nam je u krvi i nama je to interesantno. A uz taj trud i kad vi vidite koliko se naplatite sa tim vozilima i kad vidite poglede, kad prođe to vozilo, oldtimer, kad se svi za njime okreću, evo onda vam je srce puno, duša vam je puna i sve to. Uz predsjednika Luku Matišića i tajnika Marinka Anđelića, tu je i mladi dopredsjednik Dubravko Šotola, koji ima svoje ideje i planove za rad kluba. Ja bih volio da se to poveže i sa našim muzejom, da mi naše povijesne vrijednosti automobila prikažemo muzeju, tako oni će nama uzvratiti isto na taj način što će isto neki seminar, neko izlaganje biti o tome, njima će biti u korist, nama će biti u korist, da se proba stupiti u prošlost, jel tako, grada Broda, kada je došao prvi automobil u grad Brod, kako se taj promet odvijao, koje su prve prometnice bilo, tako, to su moje neke želje, ja ću se oko toga truditi, a vjerujem i predsjednik kluba, i tako da to krene u neku bolju budućnost. Uobičajeno je da oldtimer klubovi imaju svoja okupljanja u proljeće i u ljeto, kada je ljepše vrijeme. Slično najavljuju i u Brodu na Savi, s tim da oni neće praviti vožnje od 50 do 100 km po Slavoniji i Baranji, već žele nešto drugo. Danas nijedan vlasnik oldtimera ne želi previše svoje vozilo koristiti u svrhe vožnje, recimo obilazak neki, ne znam, pravljenje nekih 50-100 km. To će biti u stvari možda neki defile kroz grad, obićemo neke dijelove grada, pokazati malo ljudima ono što imamo ovdje i ko nas je sve posjetio. I jednostavno cilj nam je to druženje i znači da imamo što bolji broj tih starih automobila. Znači da su nam vozila su ti koji nam trebaju doći. Jel? U novoosnovanom oldtimer klubu Brod na Savi drže se toga da je pravi oldtimer onaj koji je tvornički napravljen bez bilo kakvih preinaka. Također pozivaju sve da im se pridruže ukoliko imaju osim automobila, bicikla, motocikle pa i brodove, ali da su stari od 30 godina pa na više.